Moj izborni program nisu samo ustavne promjene. To je program jednog od kandidata koji zaista nudi cjelovit program, nudim ozbiljne promjene, ozbiljne reforme i ozbiljna rješenja. U temeljima mog programa su ustavne reforme, ali vidjet ćete, polazeći i od ustavnih ovlasti predsjednika, polazeći i od političke uloge predsjednika, koja nije samo formalna i samo formalno definirana Ustavom, predložit ću velike, ozbiljne, pa rekao bih dijelom i radikalne promjene našeg sustava. Kada govorimo o pravednosti, to je projekt, kako smo čuli, koji nije za jedan mandat i nije samo za jednu osobu. Ali ideja o tome da država u svom djelovanju, društvo u svom djelovanju mora biti pravedno, zaživjela je. Zaživjela je i najvidljiviji izraz te povećane potrebe za pravednošću su ustavne promjene koje sam inicirao 2010. godine, ustavne promjene koje su zauvijek dokinule nadu bilo koga ko obavlja javnu ili neku drugu funkciju da može biti korumpiran i pri tome mirno spavati. Dokinuto je zastarijevanje za djela u pretvorbi i privatizaciji, dokinuta je zastara za ratno profiterstvo. Zašto druga republika? Vraćam se na onu tezu da je 1.7.2013. ključni trenutak. Naime, do tada je naša mlada država, koja je najprije bila u borbi za svoju neovisnost, koja je bila u borbi za svoje priznanje i za jačanje i stvaranje demokracije, postala članica Europske unije. To je značilo da smo ispunili određene kriterije, da smo dosegli određenu razinu koja s jedne strane predstavlja uspjeh, ali s druge strane predstavlja i obavezu. Predstavlja obavezu da definitivno i konačno iz zemlje u tranziciji postanemo zemlja visokih europskih kriterija funkcioniranja. I zato tu Hrvatsku koja je provela reforme, koja je novim ustavom otvorila novu stranicu u svom demokratskom, gospodarskom, političkom i svakom drugom razvoju, nazivam drugom republikom. Podsjetit ću, ovo je moja druga, rekao bih, važna ustavna inicijativa. Prva je ona koju sam već spomenuo, to je bila promjena Ustava kojom je dokinuto zastarijevanje za kaznena djela iz pretvorbe i privatizacije, dok je dokinuta zastara za kaznena djela vezana za ratno profiterstvo. Kada govorimo o reformama, krajnje je vrijeme da stanemo na kraj klijentelizmu. Da bismo stali na kraj klijentelizmu, moramo promijeniti izborni sustav, politički sustav i način kako funkcionira politika. I evo, pitao sam i građane, kako želite birati zastupnike? Da li ih želite birati temeljem monopola ove ili one političke elite ili želite vi sudjelovati u tome? I građani su sa gotovo 80% rekli želimo birati zastupnike imenom i prezimenom. Želimo uspostaviti lanac odgovornosti koji ide od politike prema građanima. Hrvatsku u 5 godina vidim kao otvorenu i konkurentnu zemlju koja prepoznaje svoje potencijale i gradi novu svijest i novu ekonomiju. I zato i ovaj program i ustavne reforme podržavaju strukturne reforme, potiču politiku koja promovira održivi razvoj i povezano zeleno ponašanje kao važan društveni i gospodarski cilj naše zemlje. Kao predsjednik Republike snažno ću prije svega promovirati interese gospodarstva u regiji i u svijetu. To sam činio i do sada, u dosadašnjem mandatu, i mogao bih ovdje nabrojati puno primjera tvrtki kojima smo u okviru gospodarske diplomacije otvorili vrata stranih tržišta. Neki kažu da postoje dvije Hrvatske, da smo podijeljeni, da smo nejedinstveni, ali zapravo postoji samo jedna Hrvatska, ona u kojoj živimo, radimo i skrbimo o svojim obiteljima. O nekim stvarima da razmišljamo drukčije. To je dio demokracije, to je dio pluralizma. Ali vizija Hrvatske koja je zajednička na jednoj najopćenitijoj razini je vizija zemlje u kojoj ćemo i mi i naša djeca željeti živjeti,
raditi i skrbiti za svoje obitelji. To je Hrvatska kako samo zajedno možemo raditi. I zato krenimo od temelja. To je pravi put. Hvala vam lijepo. Hvala.